primijetili ste da mi Franjevci ne možemo biti mirni, nego imamo nemiri duh poput svoga utemeljitelja svetoga Franje. Vi koji ste na Trsatskom brijegu, vi koji ste vidjeli ste da smo nešto prokopali, napravili nove staze, to bi reklo se danas jezikom infrastrukturu. Pripremamo nešto novo. Želimo na Trsatskoj kalvari podići nove postaje križnog puta. Autor tih postaja je autor kipa, Anto Jurkić, akademski kipar iz Zagreba. Mi smo učinili prvi dio, drugi dio ćemo učiniti opet zajedno s vama, postaju po postaju. Bog će providjeti, Bog će se pobrinuti kao što smo izgradili pastoralni centar. Tako su vam radili fratri i tokom 5,5 stoljeća. Čitao sam u kronici, u najtežim vremenima Frankopani su bili u borbi, u posti protiv Turaka, vratili se, drugi dan je gvardija dotrčao Frankopanu i molio ga, kaže, mi smo pripremili materijal, a ti nam pomozi da platimo radnike i da izgradimo crkvu dalje koju smo započeli. Reći ćete, nisu vremena lijepa, nisu nam laka, teška su nam. Kad nam je bilo lako? Uvijek smo bili u borbi za svoj život, za svoju grudu. Želimo učiniti ovaj Trsatski brijeg lijepim, vjerničkim i kulturnim križnim putem.